šest. Seks. Čitati i pisati. Lese oskriva. Ja čitam. Ja i Ja čitam jedno slovo. Ja i leser en bokstav. Ja čitam jednu riječ. Jaj leser et ur. Ja čitam jednu rečenicu. Jaj leser en set. Ja čitam jedno pismo. Jaj leser et brev. Ja čitam jednu knjigu Jaj leser bok. Ja čitam. Ja i leser. Ti čitaš. Du leser. On čita. Han leser. Ja pišem. Ja iskriver. Ja pišem jedno slovo. Jeg skriver en bokstav. Ja, jednu Jeg skriver ja, en ord. Jeg skriver en setning. Ja, jedno pismo. Jeg skriver et brev. Ja, jeg skriver ei bok. Jeg skriver. Jeg skriver. Du skriver. Han skriver.